Bog nije Bog mrtvih, nego Bog živih. Sa ovom misijom bi počeo ovu emisiju potpo ti u župi Svetog Petra i Pavla u Kašini u Republici Hrvatske. Na želju gledatelja pozdravljam župnika, večasno Dražena, hvala Isus i Marije, drago mi je da ste sa nama. Uvijek budi hvaljen, lijepi pozdrav i vama i svim vašim gledateljima. Kako se možemo od prokletstva osloboditi i kako prepoznati prokletstva? E, to je sad jedno veliko pitanje, kompleksno. Kada je riječ o prokletstvu, onda se tu mnogi ne slažu, da li prokletstvo postoji ili ne postoji. Vjerujem da ćemo i kasnije doći do toga pitanja. Tako da, da se tu mnogi ljudi razilaze u shvaćanju i razmišljanju, ali evo ja ću najprije reći što prokletstvo bi trebalo biti prema Božoj riječi i na kraju svakako spomenuti da nas je Krist oslobodio toga prokletstva. Znači nama vjernicima, kršćanima pripada oslobođenje i blagoslov. I obično znam reći da se ne radi o tome da smo mi kršćani prokleti. Ne, mi kršćani smo Božja djeca, blagosloveni, ali možemo biti pod utjecajem prokletstva. Pod utjecajem. Znači što je to prokletstvo? Znači kad to utječe na naše živote. Jedna naravna sila zla, znači gdje zli napada na raznim područjima našeg života i krade nam blagoslov. U knjizi Ponovljenog zakona, 30. poglavlje, od 15. do 20. retka, kaže gospodin, evo ja danas stavljam pred vas život i smrt. Stavljam pred vas zdravlje i bolest, blagoslov i prokletstvo, sreću i nesreću. I na Bog kaže, biraj život, a ne smrt, biraj blagoslov, a ne prokletstvo. Jel, sreću biraj, a ne nesreću. No, i onda kaže, kako ćemo birati život i blagoslov? Tako da budemo poslušni Božjim zapovjedima. Kaže, ali ako ne poslušate, nego se predate grijehu i svim onim stvarima koji vode prokletstvo, znači, zaista ćete propasti. Znači, čovjek sam bira. Kad se odluči za Boga i za njegove puteve, onda smo pod Božjom zaštitom na putu Božjih blagoslova. Ali ako čovjek Bogu krene leđa, mislim, to je normalno da tada počinje naša nevolja, naš pakao i naše prokletstvo. Kada ispadnemo iz Božje zaštite, a znamo da je đavao knez ovoga svijeta koji radi kroz grijeh. Jer kako bih rekao, volim reći da po grijehu mi đavo otvaramo vrata, da on ima legitimno pravo da ulazi u naše živote i da razara. No, da bi nas oslobodio gospodin, treba se dogoditi obraćenje. Odreći se grijeha, vratiti Bogu raskajana srca, Bog će slomiti lance grijeha i posljedice da bi nas oslobađao i da bi nas liječio. No, sad, koji su simptomi, kako prepoznati ovoga prokletstva? Znači, ima više simptoma po kojima čovjek može vidjeti da li je to prokletstvo prisutno u njegovom životu ili nije. Jedan od tih simptoma jesu svakako psihičke bolesti. Znači kad sve ide dobro i najedanput osoba može doživjeti živčani slom ili nešto se dogodi ili te psihičke bolesti koje su nasljedne. Onda bolesti koje su kronične, da se stalno ponavljaju, ljudi budu jedanput operirani od raka na jednom mjestu pa se opet pojave za par mjeseci ili za godinu dana pa se opet pojave na trećem mjestu. Ili bolesti koje smo naslijedili od svojih predaka, da možete pratiti u jednoj generaciji od jednih te isti bolesti poboljevaju i to iz generacije u generaciju ili umiru. Znači, bilo da su šlagirani ili od problema sa srcem ili epilepsije ili gluhoće itd. Zatim, jedan od simptoma prokletstva mogu biti i razdori u obitelji, znači česte svađe u obitelji, raspadanje u obitelji. Najgore je kada braća, znate, u obitelji gdje bi trebala vladati ljubav i gdje bi trebala biti jedna temeljna stanica gdje će ljudi naći oazu da se smire, da obnove snagu i međusobno da dožive i pružaju ljubav i da iz te ljubavi žive i idu u svijet na radno mjesto da zarađuju za kruh i opet da se vrate u to gnjezdo gdje žive svoj život. No, a naravno da đavo danas, kako vidimo uopće taj trend u svijetu, da đavo najviše napada na te obitelji. Obitelj je temeljna stanica društva, znači najmanja stanica, ali temeljna.
I ako nemamo zdrave obitelji, znači nemamo zdravi temelj, niti društvo neće biti zdravo. Zato vidimo evo upravo tu napad na obitelji, znači onda tu su razdori koji se događaju. Zatim, jedan od simptoma je neplodnost, dakle može biti, ne kažem da je to tako, ali može biti neplodnost, spontani pobačaji koji se mogu dogoditi, ili kad ne može, problemi sa tim ovoga, reproduktivnim organima. Znači, bilo je primjera da nisu, da neka, neki bračni par da nije, imao, nije mogao imati muško dijete. Recimo, kad bi se rađalo žensko dijete, sve bi bilo u redu. A kad bi muško dijete bilo na putu i tako nekoliko navrata, bi se dogodio spontani pobačaj. I onda kada smo mi molili za oslobođenje, da dođe blagoslov, i kad su prihvatili taj blagoslov, sljedeća trudnoća bilo muško dijete i rodilo se muško dijete. Tako nekoliko navrata. Ili gdje smo molili za neke bračne parove koje nisu mogli imati djecu kroz dugo godina, znači, i poslije te molitve Gospodin ih blagoslovio i stvarno su dobili djecu. Najduže što smo molili da nisu mogli imati djecu, jedan bračni par koji 23 godine nisu mogli imati djecu, jedan bračni par 20 godina nije mogao imati djece itd. Znači, ali kada molimo, mi oslobodimo vrata za blagoslov, kad Bog dođe sa svojim blagoslovom, kada radi u našoj situaciji, tada on donese nadnaravni plod. Znači, ako ima bilo kakva zapreka koja je od zloga, to bude slomljeno. Jel? Tako da onda sljedeći simptom je i neuspješnost, česte, dakle, nesreće koje se događaju, neprirodne smrti, neproduktivnost i tako dalje. Znači, kad čovjek sagleda sve te simptome neprirodne smrti, voli bi reći tu i samo ubojstva ako su se u obitelji dogodila, isto možemo se zapitati što se to događa i zašto se to događa. Znate, tako ako čovjek vidi od tih simptoma da je prisutan jedan simptom, to ne znači da je osoba pod utjecajem prokletstva. Ali ako ima više tih simptoma, onda bi se mogao pitati da li je stvarno prokletstvo prisutno u mome životu i u mojoj obitelji. Znači, kad čovjek sagleda sve te simptome i naprema njima može zaključiti da li je prokletstvo prisutno u njegovom životu i u obitelji. I ako pronađe samo jedan od tih simptoma, to ne znači da je nužno pod utjecajem prokletstva, ali ako ima više tih simptoma, onda ne sumnjam da je sigurno prokletstvo prisutno u njegovom životu. Dakle, da je pod utjecajem prokletstva, ne da je proklet, to ljudi krivo razumiju, onda pitaju se jesmo li mi prokleti. Ne, nismo, Bog nas nije učinio prokletima, nego nas je učinio svojom djecom, ali smo pod utjecajem toga prokletstva koje nam krade blagoslov. Znači, treba se dogoditi obraćenje, trebamo vidjeti gdje su korijeni našeg prokletstva, kao kad čovjek dođe liječniku, napraviti dijagnozu. I onda kad dođeš liječniku, liječnik neće liječiti samo simptome. Jer ako liječi samo simptome, nije ništa napravio. Smanjit ćemo bol, dat ćete lijekove protiv bole. A gdje je žarište bolesti? On može otupiti tu bol, ali ako ostane uzrok, i dalje ta bolest napreduje dok čovjeka konačno neće do kraja slomiti i uništiti. Dakle, mi moramo ići na uzroke prokletstva, i onda kad čovjek shvati gdje su uzroci toga prokletstva ili korijeni, i kada otkrije te uzroke, našao je put za blagoslov, jel? Tako je, jer tek kad prepoznamo, aha, tu su uzroci, no ina je kadar doći sa tim uzrocima, s korijenima prokletstva, jer to uvijek neki grije, a ima puno tih stvari gdje otvaramo vrata da to prokletstvo onda ima legitimno pravo da djeluje u našem životu. I onda kad to prepoznamo, dolazimo, Bogu raskaje na srce, kad se mi pokajemo, Gospodin uništava taj grije i onda nas oslobađa i od tog grijeha i od vlasti prokletstva. I jednostavno Božji blagoslov tada počinje teći u naš život. Sa nama su i gledatelji, slušatelji koji još nisu upoznali Božju riječ. Ako se prokletstvo briše krštenjem, zašto onda danas postoji? Drži da su mnoge frustracije plodom tlo za demone. I to je jedno baš važno i jako dobro pitanje. Jer to krštenje nas stvarno oslobađa, kako mi kažemo po vjeri i po katekizmu katoličke crkve, oslobađa nas od istočnog grijeha i od svakog drugog grijeha. I znači, kroz krštenje se to briše i isto tako nas to krštenje oslobađa i od prokletstva. Važno je kod toga razumjeti
da to krštenje, ako čini odrastao čovjek, da to mora učiniti s uvjerenjem. Ako samo napravi kao formu, nešto izvensko, a ne srcem, onda sigurno da nema snage. Znači, krštenje uvijek oslobađa Božju nadnaravnu silu i donosi tu milost, posvetu na tu osobu, ali ako je čovjekovo srce zatvoreno, to je, ti si dobio to, ali si negdje spremio u ladicu i to ne funkcionira u tvom životu, jer Bog poštuje čovjekovu slobodu. To ne djeluje automatski. Jel? Nego čovjek mora otvoriti svoje srce, vjerom primiti to što je primio, jel? Od Gospodina. No, ono što bi bilo zanimljivo reći, kao što se krštenjem brišu grijesi, i stvarno su se svi grijesi izbrisali. A što se onda događa ovoga poslije kad čovjek se griješi? No, zato poslije krštenja postoji ispovjed. Zašto? Zato što poslije krštenja je ponovno se griješio i taj grijeh ga odvaja od Boga i Isus kaže ko griješi rob je grijeha. Ja sam često puta slikovito reći ljudima da bi postali svjesni strahote grijeha, čujte, grijeh je rak za vašu dušu. Zamislite da ste otkrili bolest raka u vašem tijelu. Kako bi dugo čekali sa tom bolešću? Da bi odmah išli doktoru da primite terapiju i da se operirate od tog raka, ili bi pustili mjesec, dva, tri, četiri, pol godine da taj rak živi u vama i da raste, a znate da će vam donijeti smrt. Tako je isto i s grijehom. Kad čovjek otkrije grijeh, ne bi smio dugo čekati, nego bi trebao odmah ići Bogu, tako i pokajati se, ako treba, ako je težak grijeh u pitanju, ići na ispovijed, tako da se ispovjedi da taj grijeh bude uništen i da đavo kroz taj grijeh nema snagu i prostor raditi svoje djelo u čovjeku. A znamo kak je Isus rekao za đavla u Ivanovom evanđelju 10. poglavlje 10. redak, da đavo nikad ne dolazi osim iz jednog razloga, da ubije, da zakolja, da uništi, dakle da upropasti. To je njegova narav, on je ubojica ljudi, a đavo radi kroz grijeh. Zato biti u stanju grijeha stvarno znači biti u smrtnoj opasnosti. E sad, znači, ako smo po krštenju primili oslobođenje od tih grijeha i primili oslobođenje od prokletstva, ali smo poslije toga krštenja ponovno radili neke loše stvari, otišli u idolopoklonstvo, otišli u vračarstvo, bilo je psovki ili proklinjanja, ne poštivali dan Gospodnji, bilo je abortus. Znači, mi smo opet kroz te grijehe otvorili vrata da to prokletstvo se vrati i da ponovno djeluje u našim životima. Znači, onda treba oslobođenje. Znači, kad kažemo za oslobođenje, mislimo uvijek prvenstveno na obraćenje, da čovjek shvati odakle je pao, odakle to prokletstvo dolazi i kako tome zatvoriti vrata. Tako da se predamo Bogu i Božoj ljubavi, jer nama je Isus, evo, na križu zaslužio oslobođenje. On nam je zaslužio spasenje. On nam želi dati blagoslov za badava. Ali ne možemo isto vrijeme ustrajati u grijehu i očekivati da ćemo imati blagoslov. Krist nas je oslobodio od prokletstva zakona, postavši mjesto nas proklet, da bi nas došao Abrahamov blagoslov. Šta nama želi reći ova riječ? Da, u svakom slučaju, ono što sam sada rekao, znači, kroz Isusa Krista mi imamo oslobođenje. Znači, Isus na križu nije uzeo samo naše grijehe da bi nas oslobodio od grijeha, nije uzeo samo naše bolesti i slabosti da bi nam dao svoje zdravlje, nego, kako kaže, oslobodio nas od prokletstva. To znači, on je uzeo to prokletstvo na križ, kao što je uzeo naše grijehe na križ. I svojom žrtvom savršenom je uništio te grijehe da nas pomiri s Otcem. Znate, slikovito znam reći ljudima ovako, ako smo bili na cesti, vozili se autom prebrzo i zaustavi nas policija. I kada nas policija zaustavi, ja sam bio za volanom, znači, i kaže, vozili ste prebrzo, kazna za ovaj prekršaj vam je 300 kuna. A ja kažem, ali ja nemam sad 300 kuna. A moj susjed koji je bio prijatelj do mene, on kaže, imam ja, jer ja mogu za njega platiti. Policajac je svejedno ko će platiti, važno je da se kazna plati. On napiše meni potvrdu da je kazna plaćena, a prijatelj je platio za mene. Jel? I ja dobijem potvrdu da je kazna plaćena, ja mogu dalje, ja sam pušten. Tako je Isus na križu platio kaznu za sve nas. Kaže da je kazna za grijeh smrt.
A on je na križu uzeo naše grijehe, grijehe cijelog svijeta na duhovan način. Zato ti grijesi kada su došli na njegovu dušu, na njegov duh, da ti grijesi su ga odvojili od samog Oca, zato kako veli sveti Anton Padovanski, nitko ne može shvatiti kako to Boži sin može biti odvojen od Oca. A to su naši grijesi učinili samom Božjem sinu, da su ga za jedno kratko vrijeme odvojili, dok nije umro, je kao sin Boži snagom toga uskrsnuća pobjedio smrt, stresao te grijehe, upakao, ustao slavno i time pobjedio i smrt i đava i naš grijeh da nas oslobodi. No kao što nas je Krist oslobodio svojom žrtvom na križu od grijeha da bi nam darovao oproštenje. Znači kazna je plaćena, on je platio savršenu kaznu za sve nas. I zato onda kaže, zadnja Isusova riječ, sjećate se na križu, bilo je kada je prije nego što je izdahnuo, rekao je dovršeno. Ovoj žrtvi koja je savršena za naše otkupljenje i spasenje, nema se više što dodati. Ovo je savršena žrtva. Sve što je potrebno da vjerujemo u tu žrtvu i da prihvatimo Isusa i njegovo spasenje koje nam daruje iz ljubavi. Kako za grijehe, tako i za prokletstvo. Znači kad dolazimo k njemu raskajena srca, opet kažem namjerno raskajena, znači mora se obraćenje dogoditi. Opet ne možemo doći po njemu za oslobođenje jer nam je teško, jer nam se obitelj raspada, jer imamo teške bolesti, pa imamo teške nesreće. Samo želimo da nas od toga oslobodi, a živjeti starim načinom života. Je, sve će nam se opet vratiti. Nego mora se dogoditi obraćenje i započeti živjeti na Božji način. No tada kad dođemo tako, na taj način sa takvim stavom Bogu, znači Bog nam daje oproštenje, lomi snagu tih grijeha, ali isto tako oslobađa od prokletstva, zato što je on uzeo prokletstvo na sebe, postao mjesto nas proklet na križu, da bi uništio to prokletstvo, a da bi na nas mogao doći njegov blagoslov.